Voditelj elite Darko Tanasijević je bio među prvima koji su saznali za tragičnu vest o smrti brata učesnika Marka Janjuševića Janjuša. Otkrio je kako je reagovao na tu tešku situaciju i kako je pristupio pružanju podrške Janjušu u ovim teškim trenucima. Tanasijević je ispričao da je u trenutku kada je saznao za vest bio potresen i preplavljen emocijama. Iako je pokušavao da zadrži profesionalni pristup, ovakva vest je bila nemoguća za ignorisanje. Kako je rekao, odmah je kontaktirao Janjuša kako bi mu izrazio saučešće i pružio podršku u ovim teškim trenucima. Također Tanasijević se potrudio da pruži podršku i Janjuševim najbližim članovima porodice, uključujući i njegovu bivšu suprugu Enu i srednjeg brata Borisa. U tom trenutku to je bila neproverena informacija. Nadao sam se da to nema veze sa istinom, ali uzalud. Počeo sam da se tresem jer sam doživeo stres. U pitanju su situacije gdje čovjek ne može da ostane imun, bez obzira na to što je to poslovna informacija i što ne bi trebalo da unosim emocije u posao. Međutim, ovdje je to bilo nemoguće. Zvao sam i Janjuševu bivšu ženu Enu kao i njegovog srednjeg brata Borisa. Izjavio je Darko na samom početku. Izjavio sam mu saučešće i nakon toga smo razmenili još nekoliko poruka. Nije bilo ništa poslovno. Čuli smo se prijateljski. Napisao sam mu reći utehe i podrške, mada ništa nije dovoljno jako da ga uteši u ovom trenutku. Rekao je Tanasijević i dodao... Janjuš je neko koga poznajem sedam godina. U zadruzi i eliti smo prolazili kroz lepe, ali i ružne trenutke. Mihajla nisam lično poznavao, a ovo je zaista velika tragedija, posle koje u životima njegove porodice ništa neće biti isto.